Ako često osjećaš da si uhvaćen u lavini briga i ne možeš da pređeš iz jedne brige u drugu, vjerovatno praviš jednu od 20 temeljnih grešaka koje će ti otežati ostvarivanje svojih ciljeva. Na kraju ću ti pokazati kako prestati brinuti o stvarima koje ti ne trebaju i kako preusmjeriti tu energiju ka stvarima koje je zaista važno, tako da možeš konačno živjeti život kojeg zaslužuješ. Ja sam vaš voditelj, a danas ćemo razgovarati o 20 stvari koje treba prestati brinuti. Kad smo u pitanju brige, lako je zaključiti da smo svoje vrijeme i energiju trošimo na stvari koje ne mogu kontrolirati ili promijeniti. Evo prvih 5 stvari od kojih treba prestati brinuti. Prvi, ono što ljudi misle o nama. Nemoj trošiti vrijeme brinući se o tome što drugi misle o tvojoj odjeći, frizuri ili životnim odlukama. Ono što ti misliš o sebi jeste ono što zaista važi. Drugi propušteni trenuci. Ne brini se zbog onoga što si propustio u prošlosti, jer to ne možeš promijeniti. Umjesto toga, fokusiraj se na ono što možeš učiniti u sadašnjosti da postigneš svoje ciljeve. Treće, stvari koje ne možeš kontrolirati. Prestani brinuti o vremenskoj prognozi, politikoj ili drugim stvarima nad kojima nemaš kontrolu. Umjesto toga, fokusiraj se na one stvari koje možeš kontrolirati i promijeniti. Četvrti, ono što će se dogoditi u budućnosti. Ne brini se o stvarima koje će se dogoditi u budućnosti, kao što su financijske krize ili bolesti. Umjesto toga, fokusiraj se na one stvari koje možeš kontrolirati u sadašnjosti i radi na tome da postigneš svoje ciljeve. Peti, ono što si jedan put izgubio. Prestani brinuti o stvarima koje si jednom izgubio, kao što su neuspjesi ili propuštene prilike. Umjesto toga, fokusiraj se na one stvari koje možeš učiniti u sadašnjosti da postigneš svoje ciljeve. Dalje idu još 5 stvari od kojih treba prestati brinuti. Šesti, ono što će drugi misliti o tvojim ciljevima. Ne brini se o tome što će drugi misliti o tvojim ciljevima ili snovima. Ono što ti misliš o sebi i svojim ciljevima jeste ono što zaista važi. Sedmi, ono što će se dogoditi ako ne budeš uspješan. Prestani brinuti o stvarima koje će se dogoditi ako ne budeš uspješan. Umjesto toga, fokusiraj se na one stvari koje možeš učiniti u sadašnjosti da postigneš svoje ciljeve. Osmi, ono što si propustio. Ne brini se o stvarima koje si propustio, kao što su neuspjesi ili propuštene prilike. Umjesto toga, fokusiraj se na one stvari koje možeš učiniti u sadašnjosti da postigneš svoje ciljeve. Deveti, ono što će reći neki stručnjaci. Prestani brinuti o stvarima koje će reći neki stručnjaci ili kritičari. Umjesto toga, fokusiraj se na one stvari koje možeš kontrolirati i promijeniti. Deseti, ono što će se dogoditi u slučaju najgorih scenarija. Ne brini se o stvarima koje će se dogoditi u slučaju najgorih scenarija. Umjesto toga, fokusiraj se na one stvari koje možeš učiniti u sadašnjosti da postigneš svoje ciljeve. Iako smo već spomenuli 10 stvari od kojih treba prestati brinuti, postoje još 10 stvari koje treba uzeti u obzir. 11. ono što će se dogoditi ako se nešto loše dogodi. Prestani brinuti o stvarima koje će se dogoditi ako se nešto loše dogodi. Umjesto toga, fokusiraj se na one stvari koje možeš kontrolirati i promijeniti. 12. ono što će reći neki ljudi. Ne brini se o stvarima koje će reći neki ljudi. Umjesto toga, fokusiraj se na one stvari koje možeš kontrolirati i promijeniti. 13. ono što će se dogoditi u budućnosti. Prestani brinuti o stvarima koje će se dogoditi u budućnosti. Umjesto toga, fokusiraj se na one stvari koje možeš kontrolirati i promijeniti. 14. ono što si jednom izgubio. Ne brini se o stvarima koje si jednom izgubio. Umjesto toga, fokusiraj se na one stvari koje možeš učiniti u sadašnjosti da postigneš svoje ciljeve. 15. ono što će se dogoditi ako ne budeš dovoljno dobar. Prestani brinuti o stvarima koje će se dogoditi ako ne budeš dovoljno dobar. Umjesto toga, fokusiraj se na one stvari koje možeš kontrolirati i promijeniti. Postoje još 5 stvari od kojih treba prestati brinuti. 16. ono što će reći neki kritičari. Ne brini se o stvarima koje će reći neki kritičari. Umjesto toga, fokusiraj se na one stvari koje možeš kontrolirati i promijeniti. 17. ono što će se dogoditi u slučaju katastrofe.
Prestani brinuti o stvarima koje će se dogoditi u slučaju katastrofe. Umjesto toga, fokusiraj se na one stvari koje možeš kontrolirati i promijeniti. 18 je ono što će se dogoditi ako se nešto promijeni. Ne brini se o stvarima koje će se dogoditi ako se nešto promijeni. Umjesto toga, fokusiraj se na one stvari koje možeš kontrolirati i promijeniti. 19 je ono što će reći neki stručnjaci. Prestani brinuti o stvarima koje će reći neki stručnjaci. Umjesto toga, fokusiraj se na one stvari koje možeš kontrolirati i promijeniti. 20 je ono što će se dogoditi u budućnosti. Ne brini se o stvarima koje će se dogoditi u budućnosti. Umjesto toga, fokusiraj se na one stvari koje možeš kontrolirati i promijeniti u sadašnjosti da postigneš svoje ciljeve. Sada kad si ove 20 stvari shvatio, prestani brinuti o njima i preusmjeri tu energiju ka stvarima koje je zaista važno. Ako želiš da radiš na sebi i razvijaš mentalnu snagu, zapratite Snaga uma i uključite zvonče.